po dolasku na vlast je smijeniti Turudića sa mjesta glavnog državnog odvjetnika i izabrati novog glavnog državnog odvjetnika koji će udovoljavati uvjetima propisanim zakonom da uopće može obavljati tu dužnost. Ali isto tako, apsolutno je nužno izmijeniti propisane kazne zatvora za koruptivna kaznena djela i to na način da zaista za teška koruptivna kaznena djela imamo zatvorske kazne, a ne kao do sada minimalne kazne koje se onda zamjenjuju uvjetnim osudama ili radom za opće dobro. Sada to povežem s onim što sam rekla o osjećaju nepravde. Dakle, zašto je to važno? Zato što građani ove zemlje već 20-30 godina gledaju kako nekažnjeno prolaze mnogi koji kradu, ali isto tako gledaju da ako ih se i ulovi, dobe primjerice guljenje krumpira godinu dana, a da istovremeno primjerice oni koji imaju manje ili koji nisu na pozicijama moći u društvu, budu kažnjavani za to što su uzeli par šnita salame u dućanu i složili si sendvič ili zato što su, ne znam, bez dozvole prodavali povrće ispred svoje kuće. Dakle, to je taj osjećaj onda nepravde i nejednakosti koje ljudi imaju i zbog kojeg mnogi odlaze i zato takav potez treba odmah provesti.